Bivši radnik Boksita Predrag Gazivoda nije u stanju da se stara o porodici. Preko dvije godine liječi povrijeđenu nogu. Slijedi operacija pa novi oporavak. Suprugu i tri djeteta izdržava od socijale. Pa ja imam 33 eura sa biro i 175 eura socijale. Bilo je ljudi koji su nam pomagali i hvala im na svemu tome. Ne samo koji su financijski pomogli, nego koji su i pitali kako smo, ja im se zahvaljujem. Što je najgore što sam ja sad trenutno vezana za kuću. Znači ja moram da vozim to dijete u školu pa da se idem za nju. Znači baš sam sad trenutno, a voljela bi da radim, kako da ne. Ali evo vidite i sami situaciju da jednostavno moram da se brinem o troje djece, moram da ih spremim i ko će da ih spremim ako neću ja. Da nevolja bude veća, stanuju u mjestu koje često plavi, pa je život za njihovu djecu, kako kažu, prava trauma. Jednostavno ne može se funkcionisati nikako. Treba, ja sad s ove moje tačke gledišta moram da molim nekog da mi donese čak flašu vode, a nešto drugo. Znači to je proljeće, jesen, kad su očekivane poplave. To je najgore vrijeme za sve. A još više ispašta kćerka, tvrde roditelji. Pa nije išla 20 dana u školu, sada je počela ponovo da ide i tako. Nadamo se da će izgurati kako treba. Jer je zbog moje povrede noge izgubili jednu generaciju, već ne bi trebalo više da kasni, jer dijete ipak dijete kasnije to sve ispašta. Kako se snalazite u doba poplava? Nikako. Evo, ja sam iz dva puta sam išla čuno da kupim ono barem najosnovnije, neki put, ali ne mogu da odem, nemamo prevoza da odemo, pa kako da se vratimo. Eto, 20 dana dijete nije išlo u školu. Učiteljica je imala razumijevanja za to, znači i dala je bila knjige da uči. Ja sam radila s njome, ali dobro. Prošlo je i to, samo naprijed. Sad moramo gledati naprijed. Zaista je, što se kaže, svaka nam je pomoć, dobro došla. Možete li preživjeti sa troje djece i sa tom pomoći koju primite? Ne. Znači, jednostavno ne možemo da sa 175 eura, znači, ili imaš neke dugove, pa to od toga moraš da vratiš. Znači, moraš od toga da školuješ dijete. A niko te ne pita nikako, nego se snalazi. Ako možeš, ako ne možeš, neka sjedi kući, to je to. Porodica smatra da bi preseljenje najviše ublažilo njihove probleme. Ja se obratio između dvije poplave prethodne što su bili predsjedniku države Vujanoviću. On je poslao dopis gradonačelniku Podgorice. Gradonačelnik Cetinje Bogdanović isto tako je zainteresovan da nam se pomogne makar neki plac u Golubovcima da se riješi. To je došlo i do predsjednika gradske opštine Golubovci. Evo sad, zadnji put kad je bio gradonačelnik, obišao je ovaj teren, kad su bile vode, i ponovio je da će se zainteresovati baš da mi to pomogne, da makar plac, da nešto, da makne djecu odavde, drugo ništa ne tražimo. Nevladina organizacija Banka hrane i Merkator posjetili su ovu porodicu, uručili pomoć u hrani i apelovali na nadležne da pokušaju da doprinesu rešavanju njihovog problema. Gospodin Gazivoda poslao je zahtjev predsjedniku Crne Gore, koji je kasnije prosljeđen gradonačelniku Podgorice za rešenje svog stambenog pitanja. Ovim putem bih želela da apelujem da se taj zahtjev dobije što brže svoje rešenje, da bi porodica Gazivoda mogla da dobije novi dom i da ne bi živjela u strahu od poplava i svih nepogoda koja dolaze sa njom. I također da bi tri male djevojčice mogla svakodnevno pohađati nastavu.